1.1. na snagu je stupio Zakon o odgodi usklađivanja mirovina u razdoblju od 1. siječnja do 31. prosinca 2011. godine, prema kojem će za gotovo 1,2 milijuna umirovljenika biti zamrznut rast mirovina u ovoj godini. Na snagu je stupio i Zakon o fiskalnoj odgovornosti, izmjene Zakona o deviznom poslovanju, Zakon o ovrhama na novčanim sredstvima, novi Zakon o platnom prometu, državnoj potpori poljoprivredi i ruralnom razvoju i upravljanju državnom imovinom. Zakon o fiskalnoj odgovornosti utvrđuje fiskalna pravila u okviru kojih će vlada provoditi svoju fiskalnu politiku. Odnosi se na proračunske i izvanproračunske korisnike, kao i na čelnike lokalnih jedinica, a dodatno postrožuje odgovornost u trošenju proračunskih sredstava. Uvodi institut izjave o fiskalnoj odgovornosti te utvrđuje da će čelnici proračunskih ili izvanproračunskih korisnika te lokalnih jedinica, utvrdili se da su prekoračili proračunski okvir, podnositi mandate na raspolaganje. Kod izmjena Zakona o deviznom poslovanju najznačajnije se novine odnose na liberalizaciju depozitnih poslova rezidenata i korištenje inozemnih kredita preko računa u inozemstvu. Tako od ove godine hrvatski građani mogu slobodno otvarati račune u inozemstvu i preko njih obavljati platni promet u skladu s propisima zemlje u kojoj su otvorili račun. Na snagu je s početkom godine stupio i novi Zakon o državnoj potpori i ruralnom razvoju, prema kojem će se u 2011. zadnji put primjenjivati nacionalni sustav izravnih plaćanja, a od 2012. regionalni model jedinstvenih izravnih plaćanja, takozvani SPS model. Nakon stupanja na snagu nekih zakona uslijedit će ukidanje pojedinih institucija, primjerice Hrvatskog fonda za privatizaciju i Središnjeg državnog ureda za upravljanje imovinom. Novi Zakon o upravljanju državnom imovinom regulira da će poslove fonda i Središnjeg državnog ureda za upravljanje imovinom preuzeti nova institucija, Agencija za upravljanje državnom imovinom.